Crkva Svete Katarine na Gornjem gradu u Zagrebu najpoznatija je hrvatska barokna crkva. Smještena je na trgu Katarine Zrinske. Podignuta početkom 17. stoljeća na mjestu nekadašnje dominikanske crkvice, ova Isusovačka crkva poznata je po raskošnoj štukaturi te jednom mramornom i 5 drvenih baroknih oltara. Uz crkvu je prvobitno bio i samostan u kojem se danas nalazi jedna od najpoznatijih zagrebačkih galerija, Galerija Klovićevi dvori. Na mjestu današnje crkve prvotno je stajala mala dominikanska crkva Svete Katarine iz 14. stoljeća. Za tadašnjih čestih turskih provala, a po odlasku tog reda redovnika 1592. godine, crkva je zbog rata protiv Turaka pretvorena u vojno skladište. Kad je 1606. godine uspostavljen prvi mir s Turcima, a dolaskom Isusovaca u Zagreb, tadašnja mala crkvica predata im je na upravu. Kako im je prvotna crkva bila premala i suviše derutna, oni su između 1620. i 1632. godine sagradili i opremili potpuno novu crkvu. Gradilo se novcem što su ga uglavnom darovali hrvatski velikaši i građani. Kako su prilozi sporo pristizali, gradnja se oduljila i crkva je posvećena tek 1632. godine. Posvetio ju je tadašnji zagrebački biskup Franjo Ergeljski. Crkvu su kroz povijest pratile mnoge nevolje, te je više puta potpuno stradala u požarima i potresima gotovo do temelja. Današnji izgled pročelja oblikovan je nakon teških oštećenja u potresu 1880. godine. Obnovu crkve nakon potresa i izvedbu njezina novog pročelja ostvario je tijekom 1881. godine Odjel za bogoštovlje i nastavu. Izborom Izidora Kršnjavog na mjesto predstojnika Odjela za bogoštovlje i nastavu te otvaranjem obrtne škole počinju se pojedini umjetnički predmeti iz crkve Svete Katarine povjeravati suradnicima Hermana Bolea na restauraciju. Nakon požara koji je izbio 1895. godine, u obnovu crkve uključio se i sam arhitekt Herman Bole. Sagrađeno je novo krovište s pokrovom od raznobojnog glaziranog crijepa. Djelatnici Boleova ateljeja uz ostale radove u unutrašnjosti restauriraju i štuko dekoracije koje izvorno potječu iz 1732. godine. Tako su i danas svodovi i zidovi crkve ukrašeni tipičnom raskošnom baroknom štuko dekoracijom. U apsidi crkve je nizak glavni oltar koji se nalazi ispred velike oltarne slike Sveta Katarina među aleksandrijskim filozofima, djelo ljubljanskog slikara Kristofora Andrije Jelovšeka. Barokna propovjedaonica iz 1690. godine dar je zagrebačkog biskupa Aleksandra Mikulića. Donji kipovi predstavljaju uz Krista 4 evanđelista, Ivana, Marka, Mateja i Luku. Gornji kipovi predstavljaju velike svete crkvene učitelje govornike, Augustina, Ambrozija, Karla i svetu Moniku. Kip pape Lava Velikoga nalazi se na vrhu baldahina. Jedini mramorni oltar u crkvi je u kapeli svetog Ignacija Lojolskoga. Djelo je talijanskog baroknog kipara Francesca Robe iz 1730. godine. Kapela Duha Svetoga potječe iz 1670. godine. Nju je dao 1721. godine na svoj trošak urediti zagrebački biskup Andrija Gerličić. Kapela Svete Apolonije po predaji potječe iz 1670. godine. Raskošnu unutrašnjost ove crkve krasi i kapela Svete Barbare. Oltarna slika u kapeli Svetog Dionizija djelo je Bernarda Bobića, hrvatskog slikara iz druge polovice 17. stoljeća. Darovatelj kapele Svetog Franje Borgija iz 1680. bio je barun Ratkaj iz Velikog Tabora. Ova raskošna barokna crkva pravi je dragulj sakralne umjetnosti i predstavlja neprocjenjivo bogatstvo.
Kamenita vrata su dio obrambenog sustava Zagrebačkog Gradeca i jedina su od vrata koja postoje još i danas. U prolazu vrata smještena je kapela sa slikom Majke Božje od kamenitih vrata, zaštitnice grada. Kamenita vrata ovjekovječio je August Šenoa u svom romanu Zlatarovo zlato.